Kuća izmaglica treperi nad pustinjom. Zrnca pijeska teku niz obližnju dinu u neprestanom procesu njezine razgradnje i rađanja nove. Ležim mirno i osjećam se dijelom ovoga golemoga pješčanog sata, prepuštajući se protoku vremena. Kroz objektiv promatram jazbinu pustinske agame, iščekujući njezin odlazak na sunčanje. U mislima mi se nižu slike proteklog dana. Nadlijetali smo Perzijski zaljev. Pilot je vratolomno ponirao. Ispod nas su promicale gazele u trku kroz mangrove šume. Tupini. Goleme želve. I kitovi ubojice, koje nitko od nas nije očekivao u ovom području. Iz zasljepljujuće sunčeve svjetlosti tada su izronili plamenci, objavljujući veličanstven sklad našeg planeta. Zatim sletje smo na sumorni otok neke naftne kompanije, svoju privremenu ronilačku bazu. Uranjam. Grlo mi se steže, jezoviti trnci putuju mi tijelom dok lebdim nad beskonačnim grobljem koralja, posljedicom globalne ljudske gluposti. Iz sjećanja me prene pokret. Agama je odlučila izaći.